mjesto odrastanja i inspiracija je mnogih pjesnika, pa i naše Sofije. Kako Slobodan Stanišić kaže, srećna je pjesnikinja koja ima ovakav grad da ga u pjesmu stavi. I srećan je grad Budva što ima ovakvu pjesnikinju koja je njiše na pjeni svojih pjesama. Samim tim da je dan, sutra dan opštine Budva, sada ćemo čuti te stihove. Budva, ispod slavnog grada Cetinja, gdje lovčan spava ko bijela grud. U šumi talasa leži svetinja, najljepši grad moja Budva. U sjenkama starog grada, kad rumen sunčeva more palja, šum talasa obalu spira, kao da zvuki pušta lira. Sveti Nikola, ko biser mora, umornim mornarima pruža čvršću od mornarskog čvora, da mirno uplove u svoju uraz. Na obali Stefan Mitrov svaku kuću obasjao i širi dušom najljepši krov ispod kojeg cijela Budva spava. Nama mnogo mladih, onih koji će možda kasnije i sami biti stvaraoci, možda želi da čuju neki koristan savjet o Sofiji. Pa ćemo je i upitati kako je došla do toga poezije privuče njen pažnju, a potom i slava. Pa, ja sam počela da pišem u 3. razredu, zahvaljujući mojoj učiteljici koja je sada u ulozi moderatora i za koje ću biti zahvalna do kraja života, jer samim tim učinila je mene srećnom kao i sve moje prijatelji i porodicu. I tako je to išlo polako, onda sam išla na festivale, upoznala mnoge pjesnike, od njih sam uzimala i neke dobre riječi, dobre stvari i to je stvarno veliko iskustvo za mene. Šta te sve inspiriše na stvari? Pa, pošto se bavim sportom, prvo to i sport znači doživljaj iz života, osobe neke koje sam imala prilike da upoznam, priroda, porodica, imaš mnogo stvari. Sada su naravno i mnogi pisci, a ona će podijeliti sa vama koje pisce najrađe čitati. Omiljeni pisci su mi Jovan Jovanović Zmaj, Dragan Radulović, Desanka Maksimović, Tode Nikoletić, Velimir Alević, Voško Lović. Sofija u učionici pristupala pisanju i radu. Zamolila bih je da se sada kako se osjeća ona u trenucima dok se... Taj osjećaj je neopisiv. To je, u sebi imaš toliko mira i toliko radosti za tim i prosto riječi izlazi iz tebe i samo ih preneseš na papir i tako dođe pjesma. To je da sve što misle trebaju da zapišu, jer nikad neće znati kad će im to u životu zatrebati i ne treba da se plaše onog što oni znaju, nego da to iskažu. Stihovi koji će svakog čitaoca, posebno mladog, motivisati da potraži tu svoju zvijezdu. Je zvijezda u meni. Sofija, izvoli. Zvijezda u meni. Zvijezde su svuda oko mene. Kad jedna krene, nebo se prene. Kao svici na nebu spavaju i svojim sjajem svijet uljepšavaju. Zvijezde imaju svjetlost mene i one žive u svakom čovjeku. I dok se nebo od sjaja rumeni, ona najsvjetlija živi u meni.
Tabadžija. Po Hong Kongu često šetam i čujem neke riječi čudne, pa Kineze sve ometam, dok Maj Geri meni nude. Ne straši me taj Maj Geri, dok me neki Kinez mjeri. Zviznut ću mu sotouke, pašće poput glupe ćurke. A onda ću Joko Geri povezati sa udeuke. Opasna sam poput zvijeri, kad ga zgrabe moje ruke. Crni pojas uvijek nosi, kao travu sve i kosi. Ne smije milijardu Kineza sa mnom da se zeza. Izvezi stihove. Svakog dana, svake noći. Barem pola sata stihove vezi. Tada će ti vrijeme kao lahva proći i usnuli ocijaj na srebrnoj brezi. Svaku riječ i stih iz srca iznesi i u note sreće probaj da iskupiš. U stihove može ljubav da se desi, ali nikad ne može novcem da ih kupiš. Izvezi svoje stihove žarom, neka plutaju u tvojoj rijeci, neka otvore svoj svijet dalje, ali uvijek prvo ispeci pa reci. Nek stihovi pjesmu kao kuću grade i nek ispletu kod pruća plot, stihovi ko šećer svakog da slade i shvatit ćeš da su što je život. Moji stihovi mogu biti smiješni, vedri i duhoviti. Moji stihovi su pravo čudo, u njima je sve šašavo i ludo. Oni iz moje glave cure, pa me zbog njih dječaci jure. A ja se obično važno pravim, pa im se osmijehom samo javim. Ako ne steknem puno čitača, barem ću imati 100 udvarača. Svako večer izađem na terasu, da vidim babu i djeda Vasu. Dok gledaju zvijezde kako gore i o penziji samo zbore. Djed kaže da je suviše malo, a baba djedu da je budala. Ima se za ljeba i malo mlijeka i kad boli zaputi u lijek. A djed ko tigar iz džungla ljuti, reče babi dosada učuti. Vidiš da dobijamo sve na rate, bolje da se nisam oženio zato. I dok se djed i baba glože, viče mu nebo, pomozi Bože. Prepirka traje svu noć u mrak, baš je dosadno biti u braku. Sofina želja je da mir, sreće, ljepota zagrade svako biće. Pa i to je utkalo u svoju pjesmu, Golub mir. Golub mir. Poletio golub mir sa grančicom maslinovom, djeci svijeta da podijeli mir i ljubav s blagoslovom. Poletio golub nade, pun ljubavi i samo mir, da zagrli stare mlade, da ljepotom sve umije. Poletio golub sreće, niz kanjone i litice, da posadi šarac cvijeće u njedrima Mirovice. Poletio golub mira, da maslinu staru čuje i svu djecu svijeta zbira i slobodom ih daruje.